pauk radi? Plete svoju mrežu. Koliko mreža vidite? 1. 1. Pogledajte puževe. Utrkuju se tko će prije doći do vrha. Koliko puževa vidite? 2. 1, 2. Ova gusjenica mora da je jako gladna. Pogledaj sve rupe u jabukama. Koliko je jabuka pojela? 3. 1, 2, 3. Pogledaj kako je lijep ovaj leptir. Njezina šarena krila tako su impresivna. Znate li koliko krila ima leptir? 4. 1, 2, 3, 4. Mravi su jako marljivi. Skupljaju svu hranu koju nađu u šumi kako bi imali dovoljno da prežive zimu. Koliko mrava vidite ovdje? 5. 1, 2, 3, 4, 5. Koliko ova buba uopće ima cipela? Ali koliko i nogu, naravno. 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sigurno ste vidjeli mnogo bubamara. Ali jeste li prebrojali koliko točaka imaju na krilima? 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ovo je zaposlena pčela. Leti od cvijeta do cvijeta kako bi sakupljala pelud. Da vidimo na koliko će cvjetova odletjeti. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Možete li pogoditi kamo će pčela ići sljedeće? Košnica, naravno. Izbrojimo koliko ima pčela. 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Djeco, nećete vjerovati što ovaj skakavac radi. Igra se školice. Brojimo do 10 zajedno. 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.